Nakon što je doživjela nervni slom, Ki je ukazana lekarska pomoć i vratila se u reality. Evo kako se sad osjeća. Nakon svađe i tuče sa još uvijek zakonitim suprugom Slobom Radanovićem, Kristina Kija Kockar pala je u teško depresivno stanje. Ona je doživjela nervni slom, povraćala, a zbog toga joj je danas ukazana i lekarska pomoć. Očigledno da je teško podnijela to što je Sloba rekao da se folira i da nije toliko povređena koliko se predstavlja. Cijelo popodne je bila odsutna iz Bele kuće jer je bila kod psihijatra, a kada se vratila u Belu kuću, ona je otišla u pub da se odmori. Prva koja je prišla nakon povratka od lekara bila je Zorica Marković, koja se ponudila da joj pruži pomoć za što joj god bude zatrebalo. Zatim su Ana Korać i Milan Milošević obišli svoju cimerku da bi vidjeli kako se osjeća, pa ubrzo napustili prostoriju u kojoj se Kija odmarala. Na njenom licu se vidi da je iscrpljena i bleda, ali da je u mnogo boljem stanju nego pred odlazak od lekara.